Dobar dan. Na ovoj video prezentaciji htio bih vam prikazati mlin vrlo malih dimenzija koji melje 70 kg šećera na sat. Možemo pogledati kvalitetu, znači vrlo je sitno samljeven šećer, manje od 0,2 mikrona. A njegove osnovne karakteristike su da se motor vrti na 10.000 okretaja, a evo možemo ga usporediti sa kilom šećera, nije puno veći od kilo šećera. Potrebno je znači mlin uključiti i sipamo šećer. Pritom možemo se uvjeriti koliko sitno melje. Hvala na pažnji.